Ove godine navršava se točno 150 godina od rođenja i 70 godina od smrti dubrovačkog slikara i konzervatora dubrovačkih starina, Marka Murata. Marko Murat široj publici zasigurno nije dovoljno poznat zbog toga što je dosad premalo proučavan, nažalost, u našoj povijesti i u našoj povijesti umjetnosti, ali nadamo se da će ove godine povodom tih dvaju obljetnica vezanih uz njega. Ova retrospektivna mala izložba u Umjetničkoj galeriji u Dubrovniku doprinijeti da naši sugrađani više saznaju o slikaru i konzervatoru Marku Muratu. Marko Murat je poznat u stvari najviše u Dubrovniku po tome što je bio konzervator starina, što je čovjek koji se bespoštedno borio nakon Prvog svjetskog rata za očuvanje dubrovačke baštine. Možda je najpoznatiji po tome što je utemeljio zasebnu instituciju za zaštitu dubrovačke baštine koja se zvala Nadleštvo za umjetnost i spomenike. I kao ravnatelj tog Nadleštva za umjetnost i spomenike, on je jedan od najzaslužnijih osoba koji su doprinijeli da se dubrovačke gradske zidine vrate gradu Dubrovniku 1921. godine, jer su prije toga bile u vlasništvu vojnog ministarstva. Također, druga, možda najvažnija stvar je definitivno povratak Kneževa dvora muzejskoj funkciji. To se također dogodilo u vrijeme njegovog mandata. Treća najvažnija stvar u njegovoj karijeri konzervatora je definitivno to da je doveo Kostu Strajnića u Dubrovnik i sve ono što se dogodilo u Dubrovniku nakon dolaska Koste Strajnića, znači stvaranje Dubrovačkog kolorističkog slikarskog kruga, utemeljenje Umjetničke galerije i sve drugo, to je u stvari isto tako rezultat djelovanja i rada upravo Marka Murata. Međutim, Marko Murat imao jedan vrlo zanimljiv život koji je bio uvjetovan mnogim, naravno, okolnostima van njegovog utjecaja. Rođen je 30. prosinca 1864. u Luci Šipanskoj, na otoku Šipanu, u obitelji sitnih posjednika. Dakle, njegov otac bio je obrtnik, majka je bila domaćica. Imao je tri sestre i jednoga brata. I njegov stariji brat je bio Andro Murat, koji je bio kasnije svećenik i župnik u Orašcu i na Šipanu, kasnije između tri crkve. U mladosti je bio sakupljač narodnog blaga. Njegov Dundo, majčin brat, je bio Dunvice Palunko, ravnatelj sjemeništa u Dubrovniku. S obzirom da mu je majka bila poznata kazivačica narodne poezije, njegov brat je u mladosti sakupio pjesme koje je čuo od kazivača na Šipanu, prvenstveno svoje majke i svog Dunda, i tu zbirku je objavila Matica Hrvatska pod naslovom Narodne pjesme iz Luke na Šipanu. Nije nimalo čudno što je Murat odrastao u takvoj atmosferi, pogotovo što mu je stariji brat bio u sjemeništu, a Dundo mu je bio svećenik i kanonik. Nije čudno da se i on upisao u sjemenište, jer je to bila tada u stvari jedina šansa njegove obitelji da ga školuje. Nakon završenog sjemeništa u Dubrovniku upisao se na bogosloviju u Zadru i tamo je studirao tri godine. Zanimljivo je da je već za vrijeme studija u Zadru, a još prije i u srednjoj školi u Dubrovniku, on pokazivao interes za slikanje i za crtanje. U tome je bio potican od svojih učitelja. Međutim, u Zadru, s obzirom da se njegov talent pokazao već ozbiljnim, imao je dopuštenje da nekoliko puta tjedno odlazi u atelje Franjevca, slikara Josipa Rosija,
i ondje je primio prve poduke u slikarstvu. 1886. godine zagrebačkom časopisu Vijenac, koji je tada u stvari bio jedan od najznačajnijih časopisa u Hrvatskoj, a i šire, sa velikom tradicijom, poslao je svoj crtež Sijelo kod Cvijete Zuzorić, gdje je prikazao likove iz tog vremena kako kod Cvijete Zuzorić slušaju Dinka Zlatarića dok čita neko od svojih dijela. Taj crtež je bio vrlo lijepo primljen. Crtež je uočio Lujo Vranicani, poznati zagrebački dobrotvor i veleposjednik, i mladom studentu bogoslovije Marku Muratu dao je stipendiju za odlazak na akademiju u Minhen. Dolaskom Marka Murata u Minhen, on je u stvari došao u jedno od središta tadašnjeg umjetničkog života na svijetu, ne samo u Europi. Minhen je bio, dakle, umjetnička akademija sa velikom tradicijom, sa velikim brojem studenata. Naravno, za razliku od Pariza, imao je drugi stil slikanja, međutim, to je bila zaista veliki korak. Murat je tamo bio upravo u doba najpoznatijih profesora Leibla, Hedericha, Lindenschmita, Raupa i tako dalje. Dakle, studirao je kod zaista najvećih imena toga vremena. I ono što je zanimljivo, dakle, za vrijeme njegovog studija, nešto malo kasnije, nakon njega, u Minhen je došao i Mato Celestin Medović, tako da su njih dvojica se sprijateljili još u studentskom dobu. Nakon što je istekla stipendija baruna Luja Vranicanija, drugu stipendiju je dobio od Velimira Teodorovića. Velimir Teodorović bio je srpski dobrotvor koji je živio u Minhenu, inače bio je izvanbračni sin jednog Obrenovića, koji je veliku većinu života u stvari proveo upravo u Bavarskoj kao mecena umjetnosti, i do kraja studija Murat je uživao tu stipendiju. U Minhenu se naravno sprijateljio sa brojnim ljudima, stekao kontakte, osim obrazovanja stekao velike kontakte, i 1893. nakon diplomiranja vratio se u Dubrovnik. Neko kratko vrijeme je boravio u Dubrovniku i 1894. godine bio je pozvan od srpskog ministra Milenka Vesnića, koji je bio njegov prijatelj još iz studentskog doba, i odlučio se na preseljenje u Beograd. Tamo mu je bila obećana stipendija, međutim, padom vlade u kojoj je bio njegov prijatelj Milenko Vesnić, nije došlo do te stipendije, ali je tamo dobio stalni posao kao profesor crtanja u Beogradskoj gimnaziji. Iduće 3 ili 4 godine on je povremeno mijenjao poslove s jedne gimnazije na drugu, međutim, redovito je dolazio u Dubrovnik, i tim odlaskom u Beograd u stvari počinje to njegovo beogradsko razdoblje koje je u umjetničkom smislu najproduktivnije. On je tamo proveo razdoblje idućih skoro 20 godina, sve do ljeta 1914. odnosno do izbijanja Prvog svjetskog rata. Treba imati na umu to da je odlaskom u Beogradu naravno nisu prestali njegovi kontakte sa Dubrovnikom i Dubrovčanima. On je redovito 3 ljetna mjeseca provodio u Dubrovniku. Također je i preko godine znao zatražiti dopust, pa bi dolazio u Dubrovnik, posebno na svoj rodni Šipan. Tako da je konstantno bio prisutan u Dubrovniku i na Dubrovačkoj kulturnoj sceni, što redovito bilježe tadašnje Dubrovačke novine, Dubrovnik i Crvena Hrvatska. Odlaskom u Beograd, naravno, možemo slobodno reći da je taj zavičajni kontekst još se osnažio kod njega, jer je on taj Dubrovnik onda gledao u stvari sa čežnjom i sa melankonijom, i ta prelijepa platna koja nastaje upravo u tom dobu, znači to je doba prijelaza stoljeća i prvih godina 20. stoljeća, su prepuna tog lirskog osjećaja, posebno dubrovačkih pejzaža koji su prepuni svjetlosti i prepuni boje. Upravo sudjelovanjem na velikoj pariškoj izložbi 1900. godine za svoju veliku sliku Dolazak cara Dušana u Dubrovnik dobio je i posebnu nagradu Officier d'Académie i posebnu medalju, što je značilo da je njegova slika bila posebno uočena i pohvaljena od strane kritike i publike. I time je stekao veliku slavu. Iz njegovog beogradskog razdoblja možda je najvažnije istaknuti upravo djelovanje na prosvjetnom polju i na
školovanju, dakle, tadašnjeg umjetničkog kadra, jer je 1905. utemeljena umjetničko-zanatska škola na kojoj je on postao jedan od prvih profesora, jedan od utemeljitelja te akademije. I naravno, 1911. godine sudjelovanje na poznatoj izložbi, svjetskoj izložbi u Rimu, na kojoj je sudjelovao i Meštrović sa poznatim odvajanjem, jeli, hrvatskih umjetnika iz austrijskog paviljona. Uz to, Marko Murat bio je jedan od utemeljitelja i član umjetničkog udruženja Lada, a kasnije je postao i član umjetničkog udruženja Medulić, čiji je duhovni predvodnik bio Ivan Meštrović. S Ivanom Meštrovićem, inače, Marko Murat cijeli život gajio iznimno dobre odnose, bili su veliki prijatelji i mnogo puta su i surađivali, ne samo, dakle, prije Prvog svjetskog rata, nego i neposredno nakon Prvog svjetskog rata, u doba kad je Ivan Meštrović kratko živio u Dubrovniku. Prekretnica, naravno, u njegovom životu bila izbijanje Prvog svjetskog rata. 1914. godine izbijanje rata zateklo ga je na Šipanu i on, kao netko koji je bio iznimno anti-austrijski raspoložen, bio je interniran u dva logora za internirce u Mađarskoj, potom na Nežiderskom jezeru. I tek u svibnju 1916. godine bilo mu je dopušteno da izađe iz logora i nakon toga se vratio na svoj rodni Šipan. Tim Prvim svjetskim ratom u stvari počinje druga faza u njegovom životu, odnosno iduća faza, a to je ta dubrovačka faza. On se nakon toga u stvari trajno skrasio u Dubrovniku, u kojemu je ostao idućih 30 godina, znači sve do svoje smrti. I tu, dakle, nakon Prvog svjetskog rata, nakon te prekretnice u njegovom životu i trajnog preseljenja u Dubrovnik, počinje ova konzervatorska faza njegovog rada, gdje je on 12 godina, sve do 1932. bio ravnatelj nadležnosti za umjetnosti spomenike, u kojemu je zaista radio pionirske korake u zaštiti spomenika u Dubrovniku. Slikarski gledano, djelovanje i rad Marka Murata možemo podijeliti u tri velike faze. Prva faza je ona faza koja traje od studija u Minhenu pa do Prvog svjetskog rata. Tu fazu obilježava upravo taj pokušaj mirenja akademskog realizma i impresionizma. I to su ta platna koja su okupana bojom, okupana svjetlošću, platna koja su, recimo, jako dobra u kompoziciji, kroz koja istodobno i prodire svjetlosti, te razne nijanse svjetlih boja. Druga faza predstavlja određeno traženje. To je faza koju karakterizira zatamnjenje palete i koju karakterizira također jako veliki broj velikih formata u kojem se pojavljuju i religiozne kompozicije. I treća faza, to je faza posljednjih 15-ak godina njegovog života, a to je faza u kojoj su stvari se slika bez nekakvih konvencija, u stvari nekakvim posebnim vlastitim nadahnućem, bez nekog posebnog pravca ili škole koje bi pripadao. Zanimljivo je da kad gledamo umjetnike te generacije, a to su tri velika dubrovačka slikara, to su Vlaho Bukovac, Mato Celestin Medović i Marko Murat, od njih trojice usudio bih se reći da Marko Murat možda u slikarskoj kvaliteti najviše varira. Međutim, u odabiru tema i u ljubavi prema Dubrovniku definitivno je na prvom mjestu od njih trojice, jer je cijelog svog života bio gotovo opsjednut temama dubrovačkog krajolika i dubrovačke prošlosti, slikajući brojne likove iz dubrovačke povijesti i brojne scene iz dubrovačke povijesti. I u stvari je po tome možda najzavičajniji dubrovački slikar tog razdoblja. Njegova je velika vrijednost također i u tome što je utemeljio modernu zaštitu spomenika u Dubrovniku i formirao neke institucije koje u stvari djeluju do dan danas i čime je bio nezaobilazni dio dubrovačke kulturne scene međuratnog razdoblja.